Lijep pozdrav svima! Danas ćemo naučiti kako zamijeniti žice na klasičnoj gitari. Na ovoj gitari koju gledate nedostaje četvrta žica, to je žica D i nju ćemo prvu zamijeniti. Znači nećemo skinuti sve žice odjednom, nego ćemo staviti žicu po žicu. Almansa 400 Nature je gitara koja je preporučena za početnike u cjenovnom rangu od 200 do 300 eura. D'Addario Classic Nylon String su u redu žice za početnike. I sada ćemo staviti žicu. Prije svega ja se ispričavam na svojim dugačkim noktima, no klasična gitara se svira sa malo duljim noktima. Znači sa donje strane pogurnite žicu i ostavite nekoliko centimetara žice da sa njom napravimo čvor. Evo, napravit ćemo naš prvi čvor, ovako, dobro zategnite. Zatim ćemo napraviti drugi čvor, ovako. Te zatim nakon njega treći i posljednji čvor. Dobro zategnite i taj treći čvor gurnite sa donje strane mosta. Drugi kraj žice ćemo preseliti na glavu gitare. Naći ćemo odgovarajuću rupicu, odgovarajuću mašinicu za tu četvrtu D žicu. Gurnut ćemo kroz malu rupicu i dobro zategnuti. Ovdje ćemo napraviti samo jedan čvor da žica dobro drži štim, odnosno da se ne raštimava. Naime, razlog iz kojeg stavljamo žicu jednu po jednu, a ne sve odjedanput, je ta da napravimo što manji šok za gitaru. Evo ga, pokušajte što urednije i što pedantnije napraviti taj čvor. Dobro zategnite. I zatim možemo, nakon što ste uredno to zategnuli, možete slobodno malo pritisnuti sa prstom i na tu mašinicu sa ovim tu odvijačem zatežemo. Znači zatežemo žicu. Polako. No ako želite možda ubrzati taj proces, možete koristiti ovakav jedan navijač žice koji će malo ubrzati zatezanje, no budite oprezni jer ako nemate dovoljno iskustva, ako ga odmah koristite, moguće je da ćete prebrzo zategnuti žicu i da će vam zbog prevelike napetosti puknuti. Znači samo polako. Svako malo lijepo uredite da se ta žica što ljepše mota, znači da bude navoj što bliže sredini, ovako. I kasnije ćemo taj višak žice odrezati. Sada ćemo skinuti prvu žicu koja je već na gitari. Ovdje bi bilo dobro koristiti taj odvijač ako želimo ubrzati proces. Ako je bila žica ispravno stavljena prethodno na gitari, ona će se nakon što do kraja odvrtimo sa odvijačem samo iskliznuti van iz svog utora. Evo ga. I naravno sa donje strane sa mosta ćemo morati isto ukloniti žicu. I zatim ćemo staviti novu prvu žicu, žicu E.
Znači, identičan postupak za sve žice. Znači, samo gurnite sa donje strane i ostavite nekoliko centimetara da napravite ta 3 čvora. Budite što pedantniji i spori na početku, da imate što manje frustracija. Dobro naravno zategnite sa donje strane mosta i opet idemo na glavu gitare. Naći ćemo odgovarajuću mašinicu. To je ova i ići će na ovu malu rupicu i ponovno ćemo dobro zategnuti. Pazimo da svaka žica sjedne na svoj utor. Vidite ovdje. Tako. Opet ćemo staviti ovdje jedan čvor. Dobro zategnemo i motamo što urednije moguće, znači što više prema sredini. Naravno, opet možemo koristiti navijač ako ga imate, nije skup, košta tako oko 2 do 3 eura. I evo, na isti način možemo zamijeniti i ostale žice, te pazimo da svaka žica sjedne u svoj utor. Moja preporuka je da 6. žicu E motate navoj prema vanjskoj strani, na 5. žici prema unutra, na 4. motate prema unutra, na 3. žici prema unutra, na 2. žici prema unutra i na 1. žici kao i na 6. motate navoj prema van. Sav višak žice ćemo odrezati da ne rade neželjene vibracije dok sviramo gitaru. Eto, nakon što smo uklonili sav višak žica na glavi gitare, isto ćemo tako učiniti i na mostu gitare. I eto, vaše nove žice su na gitari, uživajte i vidimo se u nekoj novoj lekciji iz gitare.